čoko orašasta torta, sastojci za koru, x2, 2 jajeta, 12 kašika šećera, 12 kašika brašna, 13 kašika mleka, 2 kašike kakao, 1, 2 kesice praška za pecivo za fil, 1,5 petle mleka, 18 kašika šećera, 250 g čokolade za kuvanje, 380 g margarina, 380 g mlevenih oraha, priprema jaja i šećer mutiti da lepo zapene, pa dodati i mleko i praškaste sastojke. Od ove smese ispeći koru. Kada se ohladi, prerežemo na pola, tako da se dobiju dva korice ponoviti postupak još jednom, tako da na kraju imamo 4 kore. Sve sastojke za fil prokuvati kratko na šporetu. U šerpu koje je isto gobima kao i tepsija u kojoj smo pekli kore, ređati jednu po jednu koru, zalivajući svaku sa filom. Na jednu koru približno ide 5 minus 7 kutlača, za supu, fila. Poslednju koru ne zalivati. Poklopiti gotovu tortu i ostaviti do sutra dan na hladnom. Sutra je preokrenuti na tacnu da torta ispadne. Možete je ukrasiti čokoladnom glazurom, orasima ili po želji. Prijatno za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.